U osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić se prijavila za sudjelovanje u projektu Novo doba ljudskih prava i demokracije u hrvatskim školama koji provodi Mreža mladih Hrvatske. I bili smo jako sretni kad su nas izabrali jer sudjeluju samo u stvari 4 osnovne škole i 2 srednje. Istraživanja među srednjoškolcima su pokazala da su djeca dosta apatična. Zastrašujuće je da ne znaju neke osnovne pojmove iz političke neke pismenosti. Ne znam koliki postotak misli da je na vlasti koalicija HDZ-a i SDP-a. Ili da ne žele imati za susjeda, ne znam, nekoga koje neke druge nacionalnosti. Ili misle da bi Hrvati trebali imati veća prava u Hrvatskoj nego drugi narodi. Građanski odgoj je obrazovanje za demokratsko građanstvo, znači priprema djece da se aktivno uključe u život, politički život svoje zajednice. Uči ih kako da budu odgovorni, da budu aktivni. Sadrži u sebi elemente političke pismenosti, pravne pismenosti, odgoj za mir, za nenasilje, ekološku dimenziju, gospodarsku dimenziju. Odgovornost je kada si odgovoran za nekoga. Naša odgovornost je redovito pisati zadaće, ne smijemo ih zaboravljati, čuvati knjige, ne smijemo ih trgati, redovito čitati i tako. To je vaša odgovornost. Mali shvaćaju zato jer im se to objasni uvijek na nekim konkretnim primjerima. Znači uvijek polazimo iz primjera iz njihovog života. Dakle, ne znam, izbor razrednog rukovodstva, recimo jedna situacija, pa onda rješavanje sukoba među njima koji su uvijek prisutni. Jako smo se popravili, svi zajedno i kao razreda, kao i pojedinci i učenici. Možda nas je to još više potaknulo da učimo, da budemo bolji i tako. Građanski odgoj svaki put provodimo uz tu nekakvu igru, nikad nije nešto jako komplicirano. Evo, učiteljica nam uvijek pripremi nekakvu zabavnu priču koju čak i 2 sata obrađivamo. Stari razredi isto dobro reagiraju, zanima ih to područje, jako ih zanimaju prava. Malo su na početku bili skeptični prema ovoj političkoj dimenziji. Kako u današnjim demokracijama ljudi utječu na odluke? Jedan primjer kako ljudi mogu utjecati u suvremenoj demokraciji i mogu pomoći u odlučivanju nečega je glasovanje. Građanski odgoj sam izabrala za predmet zato što uglavnom mogu mnogo naučiti o svojim pravima i može mi to pomoći u svakodnevnom životu, u svakakvim neprilikama i mogu se izboriti bolje za sebe. Zadovoljna sam što predajem građanski odgoj i obrazovanje. Jako me to veseli, jako mi uzima puno vremena za pripremu, ali sam sretna kad vidim da učenici pozitivno reagiraju, da počinju razumijevati neke stvari i kad nekako drugačije malo razmišljaju, više kritički, argumentiraju svoje stavove. I to mi je jako bitno.